lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije zabilježen 151 novi slučaj bolesti COVID-19, a trenutno je aktivno 1018 slučaja. Ozdravilo je 10 osoba, a na bolničkom se liječenju nalaze 44 pacijenta, od čega je 8 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminula je jedna osoba s pozitivitetom na koronavirus, koja u kliničkoj anamneziji imala i druge pridružene bolesti, te je bila cijepljena protiv koronavirusa. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 422 uzorka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 potvrđena je kod 19.241 osobe. U Koprivnici je jučer provedena akcija cijepnja protiv bolesti COVID-19, koju su se odazvale ukupno 1032 osobe koje su primile prvu, drugu i treću dozu cjepiva. Podsjećamo, na snazi su i nove preporuke prioritete za testiranje na SARS-CoV-2 u postupanju s kontaktima, završetku izolacije i karantene Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Nadalje, svi zainteresirani s boravištem ili prebivalištem u Koprivničko-križevačkoj županiji koji do sada nisu cijepljeni protiv bolesti COVID-19, cijepljenje mogu pristupiti prema sljedećem rasporedu. U petak u Križevcima 14.1. od 14 do 18 sati dvorana osnovne škole Ljudevita Modeca. U subotu u Koprivnici 15.1. od 14 do 18 sati u srednjoj školi Koprivnica i 18.1. u utorak u Đurđevcu od 14 do 18 sati u dvorani strukovne škole Đurđevac. Na punktu je moguće cijepljenje cijepima Pfizer, Moderna i Johnson. Na cijepljenje je obavezno donijeti osobnu i zdravstvenu iskaznicu, a kod dolaska na drugu i treću dozu cijepljenja i potvrdu o primitku prethodnih doza cijepiva. Župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren na svojoj službenoj Facebook stranici objavio je kako je pozitivan na koronavirus. Objavu prenosimo u cijelosti. Nakon testiranja na koronavirus i pozitivnog rezultata, obavještavam vas da u idućim danima nastavljam sa svojim redovnim poslovnim obavezama iz kućne izolacije. Osjećam se dobro i imam blage simptome. Ostanite zdravi, poručio je župan. Jučer 12. siječnja je u utvrdi Stari grad u Đurđevcu održana konferencija uoči potpisivanja ugovora o radovima na rekonstrukciji Centra za osobe s invaliditetom Đurđevac i ugovora za stručni nadzor građenja i koordinatora zaštite na radu 2 u sklopu navedenog projekta. Projekt vrijedan 24,7 milijuna kuna prisutnima je predstavila Jelena Kokutić, dok je kroz činjenicu da je projekt vrijedan gotovo četvrtinu ovogodišnjeg gradskog proračuna, gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči istaknuo koliko je ovo važan događaj za grad. Stvarno jedan veliki događaj za grad Đurđevac i početak realizacije jednog velikog projekta. Ja ću reći neke brojke koje su možda zanimljive u ovom projektu. Radi se o preko 2500 kvadrata zgrade, palača Nettig Lichtenberg u centru grada, plus dvije zgrade koje su koristile službe za rad sa građanima. Ovom rekonstrukcijom i obnovom uredit će se 30 soba za boravak 80 osoba. Predviđeno je da tamo u organiziranom stanovanju, poludnevnom i dnevnom boravku borave osobe s invaliditetom i starije i nemoćne osobe, odnosno da mi na ovaj način realiziramo želju rješavanja brige za starije u našem gradu i za sve one koji su cijeli život stvarali na području grada i ovdje plaćali doprinose. Osim toga, tu su i popratni prostori od prostora za radionice, restorana sa kuhinjom, upravnog dijela, prostora za udrugu invalida, gradske vijećnice koja će ostati u mjestu na kojem je i bila. Predsjednica gradskog društva osoba s invaliditetom Đurđa Dujmović naglasila je kako će se projektom prvenstveno starijim i nemoćnim osobama te osobama s invaliditetom s područja grada oplemeniti život, što je uz deinstitucionalizaciju jedan od ciljeva projekta. Suvremeno društvo teži k tome da ranjive skupine društva budu što ravnopravnije. Iskustva razvijenih zemalja su nas nekako potaknula na to da osobe koje imaju poteškoća
koje su većinom u starijoj životnoj dobi i imaju poteškoće u svakodnevnom životu, da ih se što kasnije smjesti u nekakve institucije tipa domovi ili udomiteljske familije. Tragom toga smo i mi krenuli, prateći sve raspisane projekte EU-a. Tu su još razne mogućnosti, tu je u blizini crkva, tu je dom zdravlja, tu je knjižnica, tu su razni objekti koji bi tim ljudima plemenili život. Rekla je predsjednica Dujmović te dodala kako smatra da će potrebe za uslugama i smještajem u novom centru za osobe s invaliditetom biti iznimno velike. Gradonačelnik Janči istaknuo je kako inicijalna ideja za ovaj projekt pripada predsjedniku Gradskog vijeća grada Đurđevca Željku Lackoviću, koji je naglasio da je projekt rezultat zajedničkog rada. Zajedničkom promišljenju. Primarno smo željeli pomoći nekim drugim jedinicama da dođu do ove vrste sadržaja, pa smo onda u konačnici tako stvorili ideju o našoj potrebi i mogućem kvalitetnom rješenju potreba naših starijih sugrađana, naročito osoba sa invaliditetom. Pozdravljam gospođu Dujmović, predsjednicu. Želim ovu priliku iskoristiti i da se prisjetimo vaše prethodnice, odnosno dugogodišnje predsjednice Udruge invalida grada Đurđevca, naše počasne građanke, dakle gospođe Barbare Fuček-Leško, koja je zapravo svojim aktivnostima i radom kroz udrugu usadila u sve nas, jer smo mi ipak mlađe generacije, potrebu i senzibilitet za pomaganje osobama u socijalno podređenim situacijama i okolnostima. Ovaj projekt je iznimno bitan za naš grad, on je obilježen brojkom 30, znači trebalo je proći 30 godina nove države da grad Đurđevac dobije nešto što će biti vraćanje duga svima onima koji su stvarali i privređivali na području grada Đurđevca. S druge strane, ovo je projekt u kojemu nisu sudjelovali niti županija, niti država. Ovaj projekt se financira sredstvima Europske unije. Zaključio je Lacković, a potom se pristupilo potpisivanju ugovora s izvođačima radova. Ispred Centra za urbanizam i projektiranje ugovor je potpisao Darijan Belec, te ispred Bistre Đurđevac Krešimir Habijanec. Više o temi poslušajte danas u emisiji Krila Anđela u našem programu u 17.30 sati. Općina Novigrad Podravski zapremila je donaciju koprivničke tvrtke koja je donirala općini komunalnu opremu za održavanje javnih zelenih površina i to profesionalnu motornu pilu u vrijednosti od 5.270 kuna. Naime, kao najpovoljniji ponuditelj u provedenom postupku nabave radova na izgradnji nogostupa s kolnim prilazima u Koprivničkoj ulici do autobusne stanice, koprivnička je tvrtka za općinu odradila ugovoreni posao, nakon čega je po završetku posla izdana uporabna dozvola. Općina je izvršene radove platila na vrijeme i u cijelosti, a na temelju dobre poslovne suradnje zamolila i donaciju koja je odobrena, te je općina Novigrad Podravski sada opremljenija s još jednim vrijednim profesionalnim komunalnim strojem. U Pitomači su u tijeku radovi na dogradnji dječjeg vrtića Potočnica, za što su sredstva osigurana iz programa podrške poboljšanju materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade i općine Pitomača. Radove je predviđena dogradnja prizemlja i potkrovlja zgrade vrtića u sklopu kojeg će se nalaziti jedinica za djecu jasličke dobi, jedinica za skupinu vrtićke dobi, dok će u potkrovlju biti dvije dvorane za održavanje tjelesno-zdravstvenog odgoja. Dogradnjom će se povećati kapaciteti vrtića za 12 djece jasličke dobi i 16 djece vrtićke dobi, te dodatan prostor za ostale mališane koji su trenutno polaznici dječjeg vrtića Potočnica. Prijavu je izradila tvrtka Draft DOO u suradnji s općinom Pitomača. U sklopu programa priprema Pozor sad, samopouzdani aktivni društveni, članovi udruge Slijepi Koprivničko-križevačke županije održali su još jednu komunikacijsku radionicu na kojoj su kroz različite vježbe i aktivnosti radili na oslobađanju, upoznavanju samih sebe, usvajanju određenih komunikacijskih vještina i dobro se zabavili. Podsjetimo, cilj programa priprema Pozor sad je pružiti osobama s oštećenjem vida članovima udruge srednje i starije životne dobi iz pretežito ruralnih područja županije psihosocijalnu podršku kroz proširenje postojeće mreže usluga u lokalnoj zajednici, a time utjecati na veću samostalnost, neovisno življenje i bogatiji društveni i kulturni život.
Provedbeni tim projekta deinstitucionalizacijom do prava na neovisan život udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice održao je redovni sastanak koordinacije u prostoru koji je predmet renovacije. Udruga je taj prostor dobila na korištenje 2018. godine od grada Koprivnice. Nakon završetka projekta, objekt će biti prilagođen osobama s invaliditetom, a stavit će se u funkciju za brojne socijalne usluge koje trenutno ne postoje u lokalnoj zajednici. U ovom projektu partner je grad Koprivnica i Centar za socijalnu skrb Koprivnica. Prema izvješću Policijske uprave Koprivničko-križevačke županije, između 12. i 13. siječnja u Đurđevcu nepoznati počinitelj je provalio u obiteljsku kuću odakle je otuđio više desetaka tisuća kuna. Policija traga za nepoznatim počiniteljem i otuđenim novcem. Nadalje, u protekla 24 sata na području Policijske uprave zabilježena je prometna nesreća s materijalnom štetom. Jučer 12. siječnja na cesti Donja Dubrava Veliki otok, kad je 54-godišnji vozač upravljao osobnim automobilom, te zbog neodržavanja potrebnog razmaka prilikom vožnje u slijedu, prednjim dijelom vozila udario strašni dio teretnog vozila kojim je u istom smjeru upravljao 34-godišnji vozač, a koji je usporavao kretanje radi skretanja u lijevo. Protiv vozača koji je prouzročio prometnu nesreću bit će pokrenut prekršajni postupak. Nogometaši Slaven Belupa u prvoj su prijateljskoj utakmici igranoj u sklopu priprema za proljetni dio aktualne sezone svladali Sesvete rezultatom 0-4. Trener Zoran Zekić pružio priliku svim svojim igračima koje trenutno ima na raspolaganju, a uglavnom su svi dobili po 45 minuta. Nakon pobjede nad Sesvetama, nogometaši Slaven Belupa do starta proljetnog dijela prvenstva i utakmice s Osijekom odigrat će još dva pripremna susreta. Iduće srijede od 13 sati snage će odmjeriti s Rudešom, trenutno trećeplasiranom momčadi druge HNL, a iduće subote od 14 sati s Interom, trenutno 11. plasiranom momčadi druge HNL. Obje će se utakmice igrati na Koprivničkom gradskom stadionu Ivan Kušek-Apaš, a ovisno o vremenu naknadno će se odlučiti na kojem terenu. Bilo je dobrih stvari u jučerašnjoj utakmici i za prvu pripremnu utakmicu sam zadovoljan. Veseli me angažman igrača, a naravno da je bilo i nedostataka na kojima ćemo raditi. Kada si angažiran, onda nema veze protiv koga igraš i protiv koga zabijaš. Nije mi bilo bitno u kakvom su stanju Sesvete, već kakav će biti pristup mojih igrača. U globalu sam zadovoljan s ovih 10 dana priprema, naglasio trener Koprivničke momčadi Zoran Zekić na službenim stranicama kluba. Vrijeme. Za kraj, vrijeme danas i vrijeme sutra. Vrijeme danas pretežno sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar na kopnu uglavnom slab, na Jadranu umjerena i jaka, podnovelebitan udare i olujna bura. Najviša dnevna temperatura od minus 1 do 4, na Jadranu od 8 do 13. Vrijeme sutra, pretežno sunčano i danju u unutrašnjosti toplije. Vjetar slab na istoku i na Jadranu do umjeren sjeverozapadni. U noći i ujutro duž obale mjestimice slaba do umjerena bura. Najniža temperatura od minus 7 do minus 2, na Jadranu od 3 do 7, a najviša dnevna između 6 i 10, na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije od 11 do 15 celzijevih stupnjeva. Đurđevac i njegova okolica nam u ovom trenutku sunčano vrijeme mjeri 2 celzijeva stupnja. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.